upoznaj svoju glad. Upoznaj svoju glad, upoznaj dio sebe koji si negdje zaboravio, koji si možda zapostavio, možda si taj dio sebe nekad pokazao, možda si bio ismijan, možda su te odbacili zbog toga. Upoznaj osobu koja je gladna u tebi, gladna života, gladna da živi. Upoznaj inteligenciju koja želi da se pokaže, koja je možda u ovom trenutku spremna pokazati ono što zna. Upoznaj skrivene dijelove svoje duše. Upoznaj, dakle, glad. Glad za životom. Tijelo zna kolika količina hrane mu je dovoljna, ali unutrašnje zadovoljstvo i ta unutrašnja glad, ona ne zna. Zato je upoznajte, sjedite, uzmite svoj dnevnik, olovku, napišite koji dio sebe ste zapostavili, počnite ga istraživati, čeprkati po njemu, upoznajte ga sa snagom, sa smjelošću i dozvolite mu da živi. Hvala vam.